Dobar večer, poštovani gledatelji. U Otvorenom, ponovno mučna situacija u jednoj osnovnoj školi u Novom Zagrebu. 1000 učenika nije došlo danas na nastavu nakon što se devetogodišnjak, zbog kojeg se u njegovoj prošloj školi ispisao cijeli razred, jučer vratio na nastavu u novoj školi. Roditelji djece tvrde da je dogovor postignut kod pravobraniteljice prije 2 tjedna prekršen. Zbog svega, ravnatelj škole jučer je podnio neopozivu ostavku. Tko je zakazao i kako do dogovora? Dakle, večeras ćemo kao i prije 2 tjedna, kada su bili prosvjedi roditelja u ovoj istoj zagrebačkoj osnovnoj školi, razgovarati o ovoj temi u Otvorenom. Naši su gosti Momir Karin, ravnatelj uprave za potporu i unapređenje sustava odgoja i obrazovanja Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih. Dobar večer. Dobar večer. Antonija Mirosavljević, predsjednica Hrvatske udruge ravnatelja osnovnih škola. Dobar večer. Dobar večer. Sunčica Findak, urednica redakcije za obrazovanje i znanost IMS-a HTV-a. Dobar večer. Dobar večer. I odvjetnik grupe roditelja Klaudio Čurin. Dobar večer i vama. Dobro. U emisiju smo zvali i pravobraniteljicu za djecu, Helencu Pirnat-Dragičević, ali ni večeras nije mogla doći u emisiju kako bi nam objasnila situaciju u kojoj je zapravo ona posredovala. Zvali smo opet i odvjetnicu dječakovih roditelja, Jadranku Sloković, ali nam danas nije odgovarala niti na pozive, niti na poruke. Prije razgovora u studiju pogledajmo što su u ovom slučaju danas rekli ministar znanosti, obrazovanja i mladih Radovan Fuchs i majka jednog učenika. Ja apeliram još jedanput da se svi skupa vrate natrag. Žao mi je što je ravnatelj podnio ostavku. Ja ga molim da još jedanput razmisli i da ne daje ostavku. Jel? Mislim, idemo svi skupa pomoć da se situacija razriješi. Dakle, ne znam šta još mi, ja kao ministarstvo, mogu učiniti što je u nadležnosti ministarstva, a da se situacija smiri. Evo, dali smo sve garancije ovog tipa, a od ovaj dio medicinsko-socijalnog segmenta ne mogu ulaziti, zaista ne mogu. Tada nam je rečeno, znači to isto sada vam tako govorimo, da ta observacija će biti minimalno do iza nove godine. I ako nadležne institucije ili ljudi koji stručnjaci jesu za to mjerodavni daju zeleno svjetlo da se to dijete uključi u redovan proces nastave, da bi bilo vraćeno u naš razred. Gospodine Čurin, i večeras prosvjed ispred ove novozagrebačke osnovne škole. Bili ste tamo. Kakva je situacija? Što kažu roditelji? Hoće li sutra djeca na nastavu, koliko sam čuo, neće ni sutra ni preko sutra dok se ne nađe rješenje? Prema našim saznanjima neće. Ja moram reći da su za naredne dane zakazani novi sastanci s predstavnicima ministarstva na kojima očekujemo da će se barem pokušati iznaći rješenje s obzirom na aktualnu situaciju u kojoj je, nažalost, povjerenje roditelja u sustav ponovno narušeno zbog toga što je i zbog nekih nespretnih, ja ću ih dobronamjerno reći, nespretnih izjava u javnosti, neke stvari koje su dogovorene na sastanku prvo su uopće iznošene sa sastanka, a drugo... Na onom prije 2 tjedna. Tako je. Dobro. A drugo, mislim, mi smo i javno danas rekli, supstancijalno one ne stoje onako kako su izrečene. Dakle, nažalost... Spominjalo se tamo da dječak nije trebao u ovu školu do nove godine, otprilike. U svakom slučaju, mislim, meni je poneprije žao što je tim nekakvim rokovima koji se sada spominju u javnosti, koji uopće nisu trebali biti u fokusu, maknut fokus onih mjera koje su trebale biti poduzete radi uključenja učenika na nastavu. Jer u konačnici taj rok koji je bio spominjan na sastanku i iza toga mi kao odvjetnici stojimo, je bio spomenut na sastanku, ali on nije ključan. Ključno je ono što je trebalo u periodu biti napravljeno. Mi smo odlučni, kao što smo se obvezali i danas na sastanku i prije 10 dana na sastanku, držati se dobre vjere i čuvati povjerljivost onoga što je dogovoreno na sastanku. Ni u jednom trenutku nismo izlazili u javnost ni sa jednim dogovorom. Mislim da je današnji komentari o sadržaju sastanka u javnosti nisu bili dobri, niti dobar smjer za rješavanje problema. Nisu bili ni točni. Ja ponavljam, supstancijalno oni nisu točni.
Na sastanku svatko od sudionika je preuzeo na sebe dio odgovornosti za rješenje problema. Dobro. Između ostalog, i to je bio dio izjava nekih od sudionika. Ja ne želim narušavati povjerljivost tog sastanka i iskreno se nadam da će svi sudionici koji su tada bili na sastanku se u buduće pridržavati onoga što je dogovoreno. Dobro. Što se dogodilo jučer u toj školi? Učenik je došao na nastavu. Da. I? Kako je krenulo? Došao je u školu, a nije trebao. Pa ja ne mogu reći je li on trebao ili nije trebao. Ono što mogu reći je da to nije bilo u skladu s dogovorom. Dobro. Sa sastanka. To je ono što mogu reći. Uh-huh. Detalje, kao što znamo, protokol o međuvršnjačkom nasilju izričito u medijskim nastupima zabranjuje komentiranje konkretnih slučajeva i problema i mi se protokola mislimo držati do kraja. Okay. A možete reći da je on došao jučer na nastavu i nastala je panika među roditeljima? Djecom. Da. Prije svega djecom koji su onda obavijestili roditelje. Tako. Dobro. Zato jer nije odrađeno poneprije na stranu s tim rokom koji je očito postao sporan. Na stranu s time, ostale stvari koje su bile dogovorene prije uključivanja nisu odrađene. Ja ne mogu o konkretnim mjerama, zato jer smatram da bi to bilo kršenje povjerljivosti. Dobro, neću ne inzistirati. I dalje ne mogu, ali to u svakom slučaju nije do kraja možete odrađeno. Možete li nam potvrditi da je danas bio novi sastanak uz posredstvo pravobraniteljice za djecu? Mogu, da. Dobro. I tamo je neki novi dogovor postignut ili ste razgovarali o ovom od dosadašnjem ovih 14 dana? Razgovarali smo o mjerama koje bi trebale biti poduzete. Opet, ne mogu detalje onoga što je dogovoreno. Jeste li se obvezali na nešto? Pa ja mislim da su svi sudionici preuzeli neke obveze u skladu s onim što je bilo ranije dogovoreno. Ono što želim reći je da mi vjerujemo da ono što smo danas dogovarali predstavlja dugoročno rješenje problema. Međutim, ono što ostaje problematično i što treba riješiti u narednim danima kroz sastanke svih sudionika, kratkoročno riješiti problem koji će zadovoljiti sve uključene strane kako bi djeca ostvarila svoje pravo na obrazovanje u sigurnim okolnostima. Mislim da to danas nismo uspjeli do kraja riješiti. Da nismo dobili odgovore što bi trebalo roditeljima reći i kako i što roditeljima predstaviti kako bi ponovno se djeca uključila u nastavu i kako bi oni bili zadovoljni, kako bi njihovo povjerenje u sustav koji je sada u velikoj mjeri ponovno narušeno, što zbog nepridržavanja tih dogovorenih koraka, a što zbog, kažem, u najmanju ruku nespretnog javnog komuniciranja, ja mislim opravdano. Gospodine Karin, što se godilo? Prije 2 tjedna ste bili ovdje u studiju, tada smo čuli da ste predložili asistenta, dodatnog psihologa, stručnu službu na raspolaganju. Navodno se pojavio i posebni skrbnik kojeg ste trebali angažirati. Danas vidim neke medijske napise da se to nije realiziralo. Pa evo, što se tiče posebnog skrbnika, ne osigurava ministarstvo. Danas. Centar za socijalni rad. To je u kojem ste pisali u svim. U nadležnosti drugog ministarstva, pa tako da to je... Ali vi ste tražili to od centra? Ministarstvo je odradilo sve. Okay. Opet kažem sve. I danas smo bili na sastanku. Sve ono što je trebalo odraditi, što je u nadležnosti ministarstva, to je odrađeno, a to je da se prema rješenju koje učenik ima osigura nastavni proces koji će biti primjeren i siguran za sve učenike, kažem, jer uvijek govorim svim učenicima, s time da se garantira sigurnost svih učenika u razredu. To je ono što je ministarstvo obvezalo se i napravilo sve korake, sve ono što smo i obećali. Druga stvar, ministarstvo nije komuniciralo izvan poslije onog sastanka apsolutno ništa, nego smo radili, stalno smo bili u kontaktu sa školom. Evo, ovo je još jedna nova situacija koja je zakomplicirala sve ovo.
iznalaženju rješenja, a to je ostavka ravnatelja. Evo, ja stvarno smo dobro surađivali i žao mi je što je to napravio. I mislim da su mu njegovi radnici, nastavnici, stručni suradnici dali jasnu poruku da stoji iza njega. I ja bih stvarno evo, zamolio ga da još jedan put dobro razmisli i da u interesu i tih ljudi koji rade u školi, a prije svega djece, razmisli o svojoj ostavci i da se vrati da bi mogli opet zajedno naći, lakše ćemo naći zajedno rješenja nego ovako, jer ovo je prilično iskompliciralo situaciju. U pronalasku rješenja ostajete li pri toj odluci da taj dječak ide u tu školu ili tražite možda novu? Ali mi imamo rješenje koje moramo svi poštivati. Dobro. Znači, mi ne može ni ja, ni bilo ko drugi sada odrediti... To je rješenje da može ići normalno na nastavu. Da, ide u redovni razredni odjel, redoviti program, individualizirani pristup i to je ono rješenje koje je sada važeće, koje je izdalo Gradski ured za obrazovanje i svi smo ga se dužni poštivati dok ne dođe do njegove promjene. Ako dođe do promjene, ali je problem u dokumentaciji koja treba biti prikupljena da bi moglo doći do promjene. I moram reći ovdje da je bilo više suradnje sa strane roditelja da bi puno lakše svi mi zajedno našli rješenje. Roditelja, dječaka? Ja govorim roditelja, ili... ne želim razdvajati. Okay. Kažem roditelja, svi znaju, da je bilo više suradnje i stvarno apeliram sve roditelje u interesu svog djeteta i u interesu sve djece, stvarno da više surađuju sa svima nama, da imamo više povjerenja i da možemo iznaći rješenje. Nije rješenje ovo sada da učenici nisu u školi. Bio je rat, bio je potres, bila je COVID. Da li rješenje da taj dječak, dakle čekate još dokumentaciju, ne ide u školu cijelo to vrijeme, na nastavu? A mi smo sve osigurali, sve ono što je ministarstvo i što smo svi dionici to osigurali, da djeca budu sigurna u nastavnom procesu. To možemo garantirati i to i ja osobno garantiram da mogu roditelji biti mirni, da neće doći do fizičkog kontakta, da neće doći do nekih ekscesa, eventualno do nekog verbalnog ispada uvijek može doći, ali zato su tu stručne službe, pomoćnik u nastavi i socijalni pedagog koji u tom trenutku bi reagirali i svakako uputili na jedan normalni način komuniciranja i sve ostalo. Gospođo Mirosavljević, vaš kolega dao je na opozivu ostavku. Zašto? Nije mogao se nositi sa tim pritiskom ili... Pa dakle, meni je kao prvo isto tako žao i zapravo mislim da nije... da možda se i predomisli, da nije to trebao. Ono može li se predomisliti? Čuli smo da ga je i ministar pozvao. Može se predomisliti. Ono što zapravo treba reći ovdje da ravnatelji su izloženi sve većim pritiscima sa svih strana, dakle, od strane dakle, roditelja, od strane svih dionika dakle, koji sudjeluju u odgoju i obrazovanju naše djece. Ono što se zapravo već godinama govori u medijima da roditelji zapravo imaju preveliki utjecaj od toga dakle, da odlučuju o ocjenjivanju, da se dakle, miješaju to od toga da nemaju povjerenja više u učitelja, da nemaju povjerenja više u školu. Roditelji nam sve češće dolaze dakle, s odvjetnicima u škole. Mislim, ovo vodi samo k tome da će možda sutra roditelj, odnosno netko od nas, povesti odvjetnika i u dom zdravlja, i u bolnicu ili negdje drugdje. Dolaze zapravo, u kom smislu na roditeljske sastanke ili... Dolaze na razgovore. Dakle, kod stručne službe, kod ravnatelja, gdje zapravo na neki način žele nekakva svoja prava. Roditelji imaju svoja prava, ali mi ne smijemo zaboraviti da roditelji imaju svoje obveze. To se često dakle, zanemaruje. U ovdje situaciji ja moram reći dakle, da prije opće što je dijete krenulo dakle, u školu postoji drugi sustav, dakle vertikala od vrtića osnovne pa srednje škole i utvrđivanje psihofizičkog stanja djeteta za koje znamo, evo sad je malo prije kolega spomenuo, znamo dakle, da psihofizičko stanje zapravo i rješenje o tome dakle, donosi grad Zagreb u ovom slučaju koje treba biti primjeren oblik školovanja. Da bi bio primjeren oblik školovanja, dakle mora postojati medicinska dokumentacija koja se mora priložiti kako bi povjerenstvo koje utvrđuje psihofizičko stanje djeteta moglo izdati pravovaljano rješenje. Ako ovdje nemamo suradnju roditelja koji zapravo ne želi dostaviti medicinsku dokumentaciju, a ovdje se vidi jasno dakle, i nesuradnja općenito dakle, sa školama, ne samo ovom školom, nego i prijašnjim školama, ako nema te suradnje, onda zapravo se događa ovo što se sad dogodilo. Tako da moram reći da ravnatelji su na neki način ovdje na vetrometini. Ravnatelji dakle, su glavni normalno u školi, ono što moraju, oni su odgovorni za cijelu ovu situaciju. Međutim, moram spomenuti da nije ni svaka škola ista. Nema svaka škola ni veliki broj stručnih suradnika. Vi u nekim školama
školama imate pola pedagoga, vi u nekim školama nemate dakle ni stručnu službu. S druge strane, mi kao ravnatelji zapravo često spominjemo i situaciju da u svim europskim zemljama ravnatelji zapravo imaju pomoćnika. U ovoj situaciji što se dogodilo sad s ravnateljem, dakle gdje je ravnatelj veliki pritisak imao i količinu stresa koja zapravo nosi naš posao, gdje je zapravo sve bilo na jednom čovjeku. A tu je 1000 učenika u ovoj školi, to vam je 2000 roditelja i svi ostali koji su vršili na neki način pritisak i svi dionici koji su sad svi već spominjali prije mene, koji su svatko se uključio na svoj način, da li je ko poštovao dogovor, da li ko nije, ja to ne znam. Međutim, ova je situacija dakle nezavidna. Ja mislim da je teško raditi u toj školi, ta škola je sad pod povećalom javnosti, cijela zbornica je dakle pod povećalom javnosti. Ako se zbornice zapravo ne ujedine zajedno dakle i sa ravnateljima i sa stručnom službom i moramo poslati jasnu poruku, dakle ono što se može, a može se kroz pravilnike, može se dakle kroz zakone rješavati neke stvari, samo je stvar dakle da roditelj je taj koji je prvenstveno prvi koji odgaja svoje dijete, roditelj je taj koji je trebao ili netko prije u sustavu otkriti uzrok. Ovdje sad škola rješava samo posljedicu. Uzrok ovog svega je trebao netko otkriti prije. Da. Kratko, prije Sunčice, gospodine Čurin, da vas pitam, je li bilo ikakvih problema jučer u komunikaciji između tog učenika i ostalih? Ja se ponovno vraćam na protokol u cijelosti se namjeravam držati protokol. Dobro, onda još jedno pitanje. Jesu li problem odvjetnici koji su se sad uključili i u ovaj spor, ali općenito ovo što je rekla i gospođa Mirosavljević, da sve češće odvjetnici dolaze u školu? Upravo sam se na to htio nadovezati. Ja kao, naravno, odvjetnik moram reći da Zakon o odgoju i obrazovanju u osnovnim i srednjim školama jasno propisuje da se pred osnovnim i srednjim školama vode postupci koji su po svojem svojstvu upravni postupci i u njima mogu sudjelovati odvjetnici i to je naša uloga i po Ustavu i po Zakonu o odvjetništvu. I u tom smislu ja smatram da bi odvjetnici kad se i uključe trebali biti prihvaćeni kao dio rješenja, ne kao dio problema. Kad se uspoređuje sa domom zdravlja, pa i naravno i s domom zdravlja kad se pojave problemi, također se radi o pravnim problemima u koje se uključuju odvjetnici i smatram da je to dio rješenja, a ne dio problema. Problem je u tome što se odvjetnike često i nepravedno predstavlja kao one koji su dio problema. Uloga odvjetnika je ta da zajedno sa tijelima koje vode postupak dovedu do pravednih i zakonitih rješenja tih problema. Dobro. Sunčice, ja ću ti pitanje postaviti, pa onda možeš u odgovor. Dobro, ja bi se samo nadovezala. Da, dugo pratiš ovaj sektor, školstvo, rekao sam uvodno i vodiš redakciju za obrazovanje i znanost. Je li ikad zabilježen ovakav slučaj i kako bi ga ti protumačila, analizirala, je li zakazao sustav? Ja bih samo htjela ovoga pitati, nadovezati se na gospodina. I pitam se, je li to budućnost našeg školstva da nam školskim hodnicima zapravo, kada je svaki problem, zapravo se pojavljuju odvjetnici? To je jednostavno... Kratko. Ovo je... Pa ja ne mogu odgovoriti je li to budućnost našeg školstva. Ja mogu reći da se iskreno nadam da nije. Jer to znači da će naše školstvo biti bez problema za koje je roditeljima potrebno angažirati odvjetnike. Sunčica, je li zakazao sustav? Dakle, ovo je definitivno nezabilježen slučaj u našem školstvu gdje su zapravo svi koji su imali saznanja o ovom slučaju pali na ispitu. Jer da tome nije tako, znači sve institucije, jer da tome nije tako, vjerojatno bi tema večerašnjeg otvorenog bila neka sasvim druga. Dakle, od kada se čulo za problem učenika u bivšoj školi, ja se pitam i zapravo svi se pitamo što se dogodilo i što se poduzelo. Ono što se dogodilo, to svi znamo, a to je da se cijeli razred ispisao,
A ono što se poduzelo, sad mi možemo pričati i čujemo danas od raznih institucija, poduzelo se ovo, ono i tako dalje. Međutim, što se konkretno poduzelo? Jer nas zanimaju rezultati. Nas zanima rješenje, a rješenja očito nema. I danas u školi je sljedeća situacija. Dakle, ravnatelji, pod navodnicima, pucaju po šavovima. Učitelji su na neki način, pa ne mogu reći uplašeni, ali nesigurni više u svom poslu. Evo slučaj iz bivše škole, dakle nazovimo je škola A i ovo je sad škola B. Iz škole A je učiteljica dobila otkaz. Dakle, učitelji baš nisu više sigurni kako se ponašati. Jer se razred ispisao. Da, dakle dobila je otkaz, to je bitno reći. Učenici ne dolaze u školu, ne dolaze na nastavu. Roditelji ne idu na posao, nego su ispred škole i traže odgovore za svoju situaciju. Mole druge roditelje da se solidariziraju s njima, jer kažu ovo se sutra može dogoditi i vašoj djeci. I sad zapravo pravobraniteljica, koja definitivno mislim da je mjesto bilo danas ovdje u emisiji, nije došla. Ona kaže da nisu bile garancije neke. Roditelji kažu da jesu. Mislim, što je to, igra skrivača, a ne jedan ozbiljan obrazovni sustav? Pitamo se na kraju krajeva i koja je uloga u svemu tome i gradskog ureda za prosvjetu. To je isto za obrazovanje, to je isto pitanje. I sad smatram da zapravo treba netko tko poznaje sustav, tko želi riješiti ovaj problem, tko zna riješiti ovaj problem, da treba presjeći ovu situaciju, i to na način da se više nikada ovakva situacija ne dogodi i da ne budu, jer zapravo svi su gubitnici u ovoj situaciji. Da ne budu više transparenti, znali ste sve koga se štiti. Ja se sad stvarno pitam koga se štiti. Štiti li se nekog? Ma, štiti se učenik. Evo, to moram iz prve ruke reći, da se štiti učenik. I kad se kaže da su svi zakazali, ako niste došli do uspjeha, dovoljno je da neko u cijelom tom spletu koje je nadležnosti ili krivo procijeni ili zakašnjelo reagira, da ne dođete do uspjeha. Ovo je nerazmjerna posljedica u odnosu na uzrok. Stvarno, to i ovo je presedan. Slažem se sa Sunčicom da je to presedan, i zato je to toliko sada komplicirano riješiti na način, tu smo došli u jednu sferu iracionalnosti, kada više moramo svi spustati se na zemlju, vjerovati jedni drugima više, ne prozivati jedni druge, jer imamo problem. Možemo ga riješiti samo ako imamo povjerenje. Slažem se, mi održavamo dnevno sastanke. Stalno smo tu, puno stvari se kaže na tim sastancima. Ali ste uvjereni da možete, kao što je rekla Sunčica, presjeći? Mi bi i da imate sigurno rješenje. Da jeste se ne zakasnili za taj problem? Ali ja vam opet govorim, sva rješenja, sve odluke, sve ono što smo mi nudili i što sustav nudi, roditelj ne prihvati. Vi ne možete to provesti. Razumijete, vi ne možete doći do dokumentacije koju vam roditelj mora donijeti. Bilo je prijedloga zašto se ne organizira nastava u kući, zašto online nastava. Sve a što onda to u takvim situacijama ako roditelj ne surađuje? Ali zato što roditelj mora zatražiti to. U njegovu se domu odvija nastava. Bez njegove suglasnosti ne možete to. Ministarstvo će svaki zahtjev koji dođe na njegovu razinu riješiti u roku sat vremena. To uvijek garantiran, jer vodim tu upravu i mogu stati iza toga. Sve ono što dođe do ministarstva će biti riješeno. Ali doći do ministarstva u cijeloj piramidi odgovornosti, kažem, ako neko napravi nekakav propust, nama nije cilj da mi sada ovdje kažemo propustilo je ovaj dio, onaj dio, nego imamo problem, svi smo svjesni toga, okrenimo se prema sebi, vidjeti ko je napravio unutar sebe da nam to bude pouka da se više ovo ne događa, da li će to biti kroz zakonske promjene, kroz nekakve druge aktivnosti koje su... Kada se može naći rješenje? U kojem roku?
Rješenje, pa rekao je odvjetnik, rješenje postoji u tom nekakvom dugoročnijem roku. Ono što roditelji traže to je da se nešto riješi sad i to se treba riješiti jer ne možete vi dopustiti da vam učenici ne idu u školu. Zato i pitam, znači, to, kad ćete naći rješenje. Ali to je ono što smo mi možemo ponuditi u okvirima zadani koji su, imamo rješenje o obliku obrazovanja koje moramo svi provoditi. Ministarstvo je sve napravilo. Sve napravili, stojim iza toga, a mislim da i drugi koji su bili u dionici toga znaju da je ministarstvo odmah odradilo sve ono što treba da bi se osigurao siguran nastavni proces i da svi učenici budu sigurni u to, sigurni u školi. I stojim iza toga. A ovo, kažem opet, prozivajući jedni druge, mi se na zatvornim sastancima dosta drugačije razgovaramo. Da, ali u javnosti to izgleda kao da se prozivaju svi međusobno. Gospođo Mirosavljević, postoji li opasnost da se sad taj bojkot proširi na ostale škole, jer roditelji zovu, pozivaju druge roditelje da im se pridruže? Naravno. Ja bih samo htjela još samo nešto reći odvjetniku. Naravno da odvjetnik u nekim situacijama treba. Međutim, u situacijama gdje struka, a struka, dakle, su stručnjaci koji su psiholozi, psihijatri, socijalni pedagozi, edukatori, rehabilitatori. Dakle, struka to treba rješavati, pa i ravnatelj koji je struka. I stručna služba u školi zbog toga se tako i zove, pa onda u krajnjem, dakle, slučaju tražimo nekakav pravni lijek. S druge strane, naravno da se to već duže vrijeme, dakle, odvija da i po drugim školama imamo probleme. S druge strane, dakle, naravno da će sad i oni problemi koji bi se možda rješavali unutar škole završiti u medijima. Da će, dakle, drugi ponukani ovim primjerom možda kontaktirati odvjetnike, možda kontaktirati medije. Ono što mislim da najbolje, dakle, iz prve ruke, ja kao i ravnateljica škole koju vodim, mogu reći, dakle, da ovdje nikako, dakle, ne smijemo zaboraviti sve ove u školama i koji rade u školama, svakog zaposlenog ravnatelja koji je dao ostavku, ravnateljicu, dakle, prije ravnateljicu, prije toga, svi su oni, dakle, u ovoj cijeloj vertikali, dakle, odradili ono što je bilo, dakle, u njihovoj mogućnosti. Međutim, opet moram napomenuti, dakle, da roditelji su ti koji su nam baza i roditelji su ti koji moraju imati suradnju sa školom. U završnici moje emisije, vjerujete li da će ravnatelj ponovo preuzeti školu? Pa evo, ja se iskreno nadam da hoće i mislim da bi to bilo vrlo mudro i pametno u ovoj situaciji. Sunčice? Pa ja mislim, mi zaboravljamo jednu ovoga činjenicu, a to je da nastavna godina traje. Uh-huh. I mene zanima samo ovoga, mislim, ovo je odgojno-obrazovna ustanova i koliko će ta djeca, sad ne govorimo samo o učenicima četvrtog razreda, nego i svoje djeci izgubiti od nastave. A još jedan nebitan detalj, to je ovo je četvrti razred i oni pišu nacionalne ispite. Obrazovni vlasti kažu da je to naš jako važan projekt, nacionalni ispiti. Dakle, kako će oni pisati? Oni će biti na gubitku. Ali neko će sada reći što sad ova priča, pa nije to sad glavni problem. Je. Zato jer je ovo i odgoj i obrazovanje. I tko će to nadoknaditi na kraju krajeva? Jel o tome tko misli? Što će sad opet roditelji s njima to nadoknađivati? Kratko. Obveza će biti nadoknaditi sve. Znači, nastava, da bi bila regularna, mora se određeni broj zakonskih sati. To će škola morati naći načina. Nedjeljom. Gospodine Šurin, kako vi gledate na ovu situaciju? I sami ste roditelji, imate djecu u školi. Kako gledate na to? Je li problem u roditeljima ili sustava? Pa ja bi se samo vratio na vrlo važne komentare koji su dani. Mi smo na kraju se doveli u to da smo mi kao odvjetnici u defanzivi, da bi roditelji djece trebali biti u defanzivi, iako je gospođa Findak izuzetno dobro detektirala izvore problema. Pravobraniteljica za djecu je javno iskomunicirala da ovaj problem nije nastao u ovoj školi, da ovaj problem samo u njezinoj ingerenciji, pod njezinim nadzorom, traje već gotovo godinu dana, a mi pričamo o problemu roditelja, to jest naših stranaka. Ove škole. I mi pričamo o problemu odvjetnika. I ne znam, ako mi tvrdimo da sustav nije zakazao, onda ni sustav nije postavljen kako treba, ako on nije iznašao i ne može iznaći rješenje u ovoj situaciji. Ja vjerujem da mi kao odvjetnici, da gospodin Karin može potvrditi da mi
izuzetno konstruktivni na svim sastancima i u cjelokupnoj komunikaciji s bilo kime u sustavu. I u tom smislu meni je jako žao što se ovako priča, što se ovako na nas nabacuje blatom, jer mislim da smo izuzetno konstruktivni i u javnim nastupima, da smo opravdali povjerenje i roditelja i onih koji su sudjelovali na sastanku. Da ste vi odvjetnik jedne strane, imamo odvjetnika i druge strane. Da, govorimo o čemu. Znači, nažalost, evo, ponavljam, gospođa Sloković vam se danas snijavljala. Rečenica za kraj. Pa evo, ja bi samo dao poruku stvarno da ravnatelju da još jedan porazmisli, da bude ponosan na svoje radnike koji su stali iza njega, poslali su jasnu poruku, treba se vratiti, zajedno ćemo riješiti problem i ajmo svi zajedno tražiti načine, a ne razlog. Evo, samo to. Sunčice, za kraj, vjeruješ u rješenje, brzo rješenje? Ja još nisam čula zašto je ravnatelj dao ostavku. Niko ne zna. Samo to. Nije se nikom javljao, nije se obraćao javnosti medijima. To je isto vrlo zanimljivo da... Nadamo se u što brže rješenje ovog slučaja, da će se učenici vratiti u škole i da nećemo opet za 2 tjedna raditi novu emisiju na ovu. Hvala vam na dolasku u večerašnju emisiju, hvala i vam poštovani gledatelji što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno sutra, ostanite uz Prvi program, slijedi 3. dnevnik. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.